Zajecala je u emisiji, kad je čula njegovo ime, na internetu kruži slika Dalile Dragojević-Print skrinovana iz njenog TikTok live na kojoj se vidi da bivša Dejanova žena, navodno, plače. Njeni fanovi su se odmah zabrinuli i pitaju se šta je to moglo da potrese voditeljku da zaplače, posebno jer svi znaju Dalilu kao neustrašivu devojku koja ne voli da doizvoli da je drugi gaze, osim ako to nije neko koga ona nesebično voli. Ispod slike su odmah počeli da se razvijaju različite teorije zašto su oči bivše zadrugarke zasuzile. Mnogi su ukazivali da je dalila vrlo osjetljiva i osjećajna osoba i da nije nikakvo čudo da je nešto potreslo, s obzirom da je dosta plakala i tokom trajanja zadruge. Međutim, Pošto Dalila ima i mnogo neprijatelja i osoba koje ne vole, mnogi su odmah počeli maliciozni da ističu da Dalila, navodno, manipuliše kako bi izvukla što više giftova od svojih pratilaca. Treću su tvrdili da su gledali njen live i da se Dalila rasplakala jer se, navodno, posvađala sa poznatim tiktokerom Kaletom, koji ju je blokirao, Zajecala je kada je čula njegovo ime, stoji u komentaru jedne korisnice Instagrama, koja tvrdi da je gledala ovaj snimak uživo. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.